Vreme za dnevnik Osječke televizije u današnjem izdanju donosimo. Prihvaćeno izvješće gradonačelnika Osijeka Ivana Vrkića o radu u prvoj polovici ove godine, kao i o izvršenju proračuna za isto razdoblje. Vijećnike zanimalo i može li Osijek podnijeti novi izbjeglički val. U Vukovaru obilježena 23. obljetnica utemeljenja legendarne 204. Vukovarske brigade uz poruku kako poglavlje Domovinskog rata ne može biti zaključeno dok se ne otkrije sudbina svih nestalih branitelja. Održana skupština biskupa Đakovačko-Osječke crkvene pokrajine. Osnovne teme porast iseljavanja mladih i sve siromašnije Slavonije te migranata s Bliskog istoka. Najaktualnije pitanje ovih dana ne samo u Hrvatskoj, već čitavoj Europi, ono vezano uz izbjegličku krizu, provuklo se i kroz sjednicu Gradskog vijeća grada Osijeka. Osim toga, vijećnike je zanimala i situacija vezana uz NK Osijek, spajanje donjogradske i gornjogradske šetnice, izgradnja regionalnog odlagališta otpada, kao i zapošljavanje u gradskoj upravi tijekom mandata aktualnog gradonačelnika. Izbjegličku krizu u Hrvatskoj različito tumače oporbeni i vladajući političari, a istina je vjerojatno kao i obično negdje u sredini. Osijek nije na direktnome udaru, osim tijekom petka kada je dio imigranata put do granica potražio preko naših kolodvora. No to ne znači da neće biti i da se naš grad ne treba pripremiti za to. Mišljenje je većine osječkih gradskih vijećnika, na čiju inicijativu i predstavnik Crvenog križa na današnjoj sjednici progovorio o toj temi. Ono što mislimo, to je da se uspostavila jedna organizacija kojoj se ne može u ovom trenutku prigovoriti. U Opatovcu sve funkcionira na način kako bi to rekli po PS-u. I uz dovoljan broj kadrova, uz dovoljan broj opreme, uz dovoljan broj prehrane. Na području našega grada i županije sve odrađuju domaće snage i volonteri, kojih je i više nego dovoljno, zaključio je Đukić. Gradonačelnik je pak demantirao navode nekih oporbenih vijećnika da suradnje između županijskog i gradskog kriznog stožera nema. Među ostalim pitanjima vijećnika istaknulo se ono vezano uz prostor za takozvani kulturni inkubator. Gradska uprava u pregovorima je sa HŽ Infrastrukturom oko prostora uz vodotoranj, gdje bi 6 objekata preuzeli na korištenje sljedećih 20 godina. Naravno, u tom dijelu uvijek je pitanje ne samo održavanja investicije, nego i komunikacije. Komunikacija, ona pješačka, vrlo bitna je sa Trpimirove i to sa onog pothodnika. Postavljeno je i pitanje zapošljavanja u gradskom sustavu od početka Vrkićeva mandata. 68 radnika stalno zaposlenih je manje nego u trenutku kad smo preuzeli trgovačka društva. U gradskoj upravi je 21 zaposlenik manje, dakle onih stalno zaposlenih. U cijelom sustavu, kad se gledaju stalno zaposleni, dakle 77 radnika manje. Ukupno zaposlenih sa onima koji su na određeno zbog sezone je 54 osobe manje. Osvrnuo se Vrkić na provokaciju oporbenog Karla Šatvara o narušenim međuljudskim odnosima u gradskoj upravi. Molim vas, dajte, nemojte te tračeve, te neozbiljne, jer ja vas držim ozbiljnim, naprednim, politički, ja mislim propulzivnim dečkom. Vidjet ćemo sad kad krenu izbori gdje ćete biti plasirani, pa onda ja ću čestitati unaprijed, ali dajte, bavite se ozbiljnim stvarima. Kao i inače, provokacije HDSSB-a su nastavljene, jer Krešimir Bubalo zaključuje kako je grad Osijek gotovo pred propašću. Nema ničega, ništa ne postoji. A znate zašto nema ničega? Znate, hoćemo kviz? Ne treba. Bubalo nije više gradonačelnik i sve je nestalo. Ja ne znam ni kako dišem. Pa dajte, molim vas, da ja stoti put objašnjavam čovjeku nešto, neću reći što ne razumije, nego što neće shvatiti. Konkretna pitanja dobila su i konkretan odgovor, bez obzira što su došla od oporbe. Jedno od njih vezano je uz spajanje donjogradske i gornjogradske šetnice. Dobijena lokacijska dozvola, u fazi smo ishođenja građevinske dozvole i to vrlo brzo. I kreće se raditi vrlo brzo, ne znamo ćemo li u ovoj godini ili početkom sljedeće godine, zbog rokova od 45 dana za raspisivanje natječaja za izvođača. Vijećnici su prihvatili izvješće o izvršenju proračuna za prošlu godinu, kao i ono gradonačelnikovom radu u istom razdoblju. Vrkić je kao najznačajnije smjernice istaknuo gospodarske manifestacije održane u našem gradu, projekt razvoja ekoposlovne zone Nemetin, kao i pripreme brojnih projekata, izdvojivši one koji su u završnoj fazi pripreme, poput dječjeg vrtića Ribica u Sarvašu, obnovu tvrđe, adrenalinski park, kandidaturu za EPK. Ipak HDSSB-ov Bubalo, iznoseći svoju ocjenu rada, pobrojao i neke koji nisu realizirani, na što mu je Vrkić odgovorio istom mjerom. Momci, pa odakle vam pravo da meni ne priznajete ono što ste vi uprskali i ostavili meni da ja završim?
Trebam li ja svaki dan našim sugrađanima govoriti koliko ste nesposobni, što niste napravili i na koji način se ponašate? Kad lijepo održam i slovo, onda kažu pa što je nervozan. Bubalo je istaknuo kako su građani zabrinuti jer gradonačelnika nema i kada jest na događaju ne govori on, već zamjenici. To je timski rad. Pa pogledajte kako izgleda. Ja sam starac, on je momak, pa meni je važnije da u svijetu jedna dobra slika ide nego da Bubalo mene trenira. Ali zašto on to govori? On ne može shvatiti da iko je pametan ili može govoriti pored njega živoga kad je on negdje dalje. Pa hoćemo o tome razgovarati na gradskom vijeću. Na nimalo konstruktivne opaske oporbe i prozivanja kako su svi mladi otišli iz Osijeka, osvrnuo se i vijećnik Pecnik. Ali nije vama do investitora, nije vama do mladih, vama je tako da podmećete noge kao ona fotoreporterka mađarska, usput onako kad neko naiđe da ga malo cepnete, što bi se reklo, jel? I to je vaš smisao. Ovaj igrokaz koji ste sada ovdje priredili, on je diletantski, ali svaka čast, treba to, Šatvar, Bubalo, treba to osmisliti, treba to napraviti, a imate i potporu, hvala Bogu, sve lumen do lumena. Na ovu je opasku odreagirao vijećnik Opačak, rekavši kako je pročitao 1184 knjige iz raznih područja, ne uključujući književnost. A ovo što ste vi pročitali, ja sam toliko napisao, toliko. S obzirom da se rasprava udaljila od teme, predsjednik gradskog vijeća je okončao te gradonačelnikovo izvješće stavio na glasovanje. Većinom glasova ono je i prihvaćeno. Iako su ratne razaranje grada na Dunavu, a samim time i obrana započeli u mjesecu kolovozu, u drugoj polovici rujna 1991. konačno je stigla zapovjed generala Karla Gorinšeka o osnivanju legendarne 204. Vukovarske brigade. Proslava 24. godišnjice osnutka bila je prilika za ponovni susret suboraca iz svih dijelova Hrvatske, ali i za prisjećanje na sve one koji su u bici za Vukovar položili svoje živote ili se i danas smatraju nestalima. Branitelji, zapovjednici, predstavnici aktualne izvršne vlasti, svi u istom redu na jedinstvenoj proslavi godišnjice osnutka 204. Vukovarske brigade, koja zbog svojih ratnih djelovanja i zasluga s pravom nosi epitet legendarna. Ovdje su svi bili dragovoljci, znači, tako da je to, ja vjerujem, najbolja postrojba koja je ikad hrvatski narod izrodio, jer zahvaljujući tim momcima koji su došli u Vukovar, koji su u Vukovaru ostali, koji su se u Vukovaru borili i zaustavljene su te snage i imamo Hrvatsku. Usprkos svim zaslugama po završetku Domovinskog rata, Vukovarska je brigada završila po strani, nepriznata iz nekih sasvim banalnih razloga. Vukovarska 204. je nastala kao privremena zapovjed prije nego što je nastao glavni stožer i formirane oružane snage, kao dio, znači, očuvanja ovog istočne Slavonije, odnosno u okviru prve zone, znači kao pripreme za obranu istočne Slavonije. 15 godina nije bilo priznata. Nismo dobili status priznanja 204. brigade, naturivali su nas stalno 124. koja je bila formirana u Ivankovu u 12. mjesecu 1991. godine kada u Vukovaru nisu ni postojale borbe. A mi smo ponosni na 204. iako neki u Ministarstvu obrane i stožeru kažu da je to administrativna greška, pa ja mislim da mi Vukovarci nismo administrativna greška i branitelji Vukovara i pripadnici 204. brigade nikad nisu bili administrativna greška, neće ni biti. Jer ljudi koji su izbacili iz stroja oko 15.000 neprijateljskih vojnika, uništili oko 400 tenkova i 20 letjelica, imaju svoje ime i prezime. Zbog njih je punih 87 dana višestruko nadmoćnije neprijateljskoj sili odoljevao grad heroj. Kojeg nažalost nije uspjela obraniti, ali je branila i Hrvatsku koju je uspjela obraniti. Znači, legendarna brigada čiji su rezultati zapravo obrane mjerljivi u ovom nekom materijalnom smislu, kako se već računaju učinci određene vojne postrojbe, ali zapravo učincima koje je dala u doprinosu obrane Republike Hrvatske i stvaranju Republike Hrvatske, brigada i njeni pripadnici, zapravo njihov doprinos su zapravo nemjerljivi. 24 godine poslije ponovno su zajedno. Jedni uz druge i s ponosom gledaju na prošlost, ali slažu se da bi sadašnjost u Vukovaru ipak trebala izgledati nešto drugačije. Zajednički život je ovdje u Vukovaru. Ne može biti dok se agresija ne prizna strane agresora, a dok se za zločine odgovara, dok se nestali ne pronađu. A mislim jedino na taj način, ako se to tako prihvati, onda se može razgovarati o boljoj zajedničkoj budućnosti. Mislim da bi svima bilo bolje da to ide u tom pravcu. No teško je zatvoriti jedno mučno poglavlje kada mnogi još uvijek tragaju za svojim najmilijima. Oko 1500 branitelja i civila i dalje se smatra nestalima. Činimo sve što je u našoj moći, međutim nikako nam saveznik nije vrijeme koje protječe. Sve je teže tehnički
pronaći posmrtne ostatke naših prijatelja, naših suboraca i sugrađana. I radimo i surađujemo sa Srbijom, jeste da je to na kapaljku, još uvijek nismo sigurni u potpuno njihovu iskrenost o posjedovanju ili neposjedovanju dokumentacije koja nam je važna, ali ne daje nam to za pravo da odustanemo. Kroz legendarnu 204. Vukovarsku brigadu prošlo je ukupno 3600 branitelja. Poginulo je oko 1000 njenih pripadnika, 770 ih je ranjeno, a čak 1500 njih završilo je u srpskim koncentracijskim logorima. Ovi su ljudi podnijeli prvi i najteži teret stvaranja države u kojoj danas živimo. Iseljavanja mladih i sve siromašnije Slavonije, zatim pastoralni izazovi i djelovanja u gradu Osijeku kao središtu regije te neizbježno pitanje izbjeglica, odnosno migranata s Bliskog istoka, bile su osnovne teme Skupštine biskupa Đakovačko-Osječke crkvene pokrajine. Redovita skupština biskupa Đakovačko-Osječke crkvene pokrajine održana je u vikarijatu Osijek pod vodstvom nadbiskupa i metropolita Đakovačko-Osječkog monsinjora Đure Hranića. Prva od tri najvažnije teme bila je krajnje zabrinjavajući porast iseljavanja mladih i sve siromašnije Slavonije. Imamo veliki egzodus ljudi odavde iz Slavonije zbog nezaposlenosti, zbog rastućega siromaštva. I da se to onda odražava i na demografsku depopulaciju, da nam ruralna područja, sela, da su nam počela jednostavno opustjela su i da mladi odlaze. To je jedan veliki izazov s kojim se susrećemo mi ovdje. Obilazeći katoličke misije po svijetu, nadbiskup Hranić uvjerio se kako najveći val hrvatskih iseljenika stiže upravo iz Slavonije. Nekada se u Slavoniju dolazilo, nažalost se u Slavoniju odlazi. Mi se susrećemo ovdje sa velikim i ozbiljnim i teškim pitanjima, s izazovom siromaštva. Što mi ovdje kao crkva možemo učiniti na tom planu i na koji način tome pristupiti? Nadbiskup i biskupi suglasili su se pojačati pastoralne aktivnosti u gradu Osijeku kao gospodarskom i akademskom središtu Istočne Hrvatske, čemu će pridonijeti i skoro osnivanje Instituta za novu evangelizaciju Papa Ivan Pavle. Grad Osijek je najveći grad i metropola Slavonije, najveći grad uopće na području čitave naše crkvene pokrajine, sa svojim institucijama, na osobit način sa svojim sveučilištem i kulturnim institucijama. Veliki broj studenata na osobit način, ali i neka druga područja života i neke institucije. Tako da smo se dogovorili da bismo ovdje malo se zajednički zaustavili upravo pred tim pitanjem pastoralnih izazova zajednički. Treća, ali ništa manje važna tema bila je pitanje izbjeglica, odnosno migranata s Bliskog istoka koji prelaze upravo preko Istočne Hrvatske. Mi se s naše strane odmah od prvoga trenutka smo nastojali uključiti i uključili i želimo dati doprinos svoj upravo na tom humanitarnom planu i pomoći u svemu onome što možemo. U ovom trenutku mi po strani ostavljamo druga pitanja koja mi ne možemo rješavati i ne trebamo mi rješavati, koja spadaju na druge, ali ovdje su konkretni ljudi kojima je potrebna pomoć. Crkvena humanitarna pomoć i volonteri pritom neprestano i tjesno surađuju s Hrvatskim crvenim križem kao glavnim koordinatorom. Nadbiskup Hranić je nakon Osječke skupštine sve sudionike poveo u obilazak izbjegličkog kampa u Opatovcu. Komunalna infrastruktura Donjogradskog groblja bila je tema današnje konferencije za medije temeljnog ogranka HDZ-a Donji grad. Nakon skorog završetka vanjskog uređenja kapelica uzvišenja Svetog križa, Donjogradski HDZ od gradske uprave moli i uređenje nogostupa i prostora u samu kapelicu. Donjogradsko groblje spominje se u povijesnim zapisima još 1761. i po tome je među tri najstarija groblja u istočnoj jezgri grada Osijeka. 1870. na njemu je izgrađena prva katolička kapelica uzvišenja Svetog križa, čiju je vanjsku obnovu pokrenuo župnik ovdašnje župe preslavnog imena Marijina, velečasni Jurić. Mogu reći da su župljani i velečasni Jurić, župnik župe preslavnog imena Marijina, u već obnovu vanjskog dijela, da kažem, kapelice, utrošili do sada, odnosno svojim sredstvima župljana i veličasnoga koji je tu dao inicijativu, utrošili 350.000 kuna. Samo vanjsko uređenje koje je pri kraju neće imati dugotrajnijeg smisla ukoliko se što skorije ne uredi prostor, uz i oko kapelice koju nagrizaju zub vremena te oborinske i podzemne vode. Barač je siguran kako će gradonačelnik Ivan Vrkić imati sluha za njihove opravdane infrastrukturne zahtjeve. Okupili smo se ovdje na Donjogradskom groblju pred kapelicom uzvišenja Svetoga križa da bi pozvali našega gradonačelnika,
svih građana, znači grada Osijeka, da se dio zemljenih radova pred kapelicom iznivelira i asfaltira. To bi trebalo napraviti u što kraćem roku, tako da ovo što je sad napravljeno, što je kapelica izvana, da kažem, lijepo obnovljena, da bi se ti zemljeni radovi napravili, da ne bi nastradali temelji kapelice. Uz uređenje okoliša i unutrašnjosti kapelice potrebno je urediti i također oštećen kip uz nju, te postaviti nekoliko klupa. Preporučamo se i to za budućnost, da se unutrašnjost kapele obnovi, a s tim da se i da je grad participira u obnovi unutrašnje i obnovi kapelice. Nadalje, kip, odnosno križ pred kapelicom također je u derutnom stanju, pa bi ga također trebalo i obnoviti. Pa mislim da će to koštati caca jedno 50.000 kuna. Barač zaključuje kako će u dogledno vrijeme, ovisno o financijskim mogućnostima, trebati urediti i ogradu oko Donjogradskog groblja. 139 uzoraka meda pristiglo na 20. ocjenjivanje ovog iznimnog pčelinjeg proizvoda u Hrvatsku gospodarsku komoru, Županijsku komoru Osijek. Najzastupljeniji uzorci su bagremovog, kaduljenog i cvjetnog meda, a pred komisijom koju čine educirani stručnjaci mahom s Poljoprivrednog i Prehrambeno-tehnološkog fakulteta u Osijeku, uvjerili smo se, nije bio lak zadatak pronaći najbolji i po svojim organoleptičkim karakteristikama najkvalitetniji med. 30% više u odnosu na godinu ranije, odnosno 139 uzoraka koji su prijavljeni ove godine, pokazuju kako pčelari iz godine u godinu sve ozbiljnije pristupaju svoje temeljne djelatnosti, proizvodnji meda. Kontinuirani rad na podizanju kvalitete dakako daje i dobre proizvodne rezultate. Medovi su odlične kakvoće, kemijsko-fizikalna analiza je rađena na Prehrambeno-tehnološkom fakultetu. 6 vrsta meda koje su članovi ocjenjivačkog odbora gradirali na ovogodišnjem natjecanju po svojim karakteristikama spadaju u vrhunske proizvode koji uglavnom ostaju na hrvatskom tržištu. To su uzorci sa prostora cijele Republike Hrvatske, znači Dubrovnika, Istre, Gorskog Kotara, Zagorja, Posavine, Podravine, Slavonije, Baranje. Standardno nam dolaze svi vrijedni proizvođači, žele na neki način vidjeti koje su rezultate postigli, znači osim ovoga priznanja i diplome što dobiju, da kako je dobio jedno svoje izvješće o kemijsko-fizikalnoj analizi svoga kvaliteta proizvoda. Hrvatski pčelari proizvedu između 7 i 8 tisuća tona meda godišnje, a iako je i ova godina tijekom srpnja i kolovoza bila nepovoljna za pčele, rezultati nisu loši, dapače. Probajte otići na police u bilo koji dućan, pa pogledajte, danas su jasno razvrstani medovi po njihovoj kvaliteti. Znači, bili na ocjenjivanju ili ne, ali danas je med, mi smo ukazali pčelarima kako se oni međusobno, u početku smo imali veliki problema. Bili su šumski, livadni i cvjetni medove, danas već imamo i medove koji su prema njihovom biljnom porijeklu. Prodaja meda na kućnom pragu zadovoljava većinu proizvođača, no rastom broja turista, posebice na Jadranu, otvara se sasvim novo tržišno područje. Nada ističe kako je potpora resornog ministarstva također na zadovoljavajućoj razini. Počeli smo sa poticanjem kilograma i košnica ovisno o godini, pa smo donijeli jedan kvalitetan zakon o hrani, pa smo donijeli program ruralnog razvoja, da kako eto dijelimo jedno veliko zadovoljstvo da naši i pčelari mogu sudjelovati u programu ruralnog razvoja u mjerama 4.2, u mjerama 6.1, 6.2 i 6.3, što je jedan snažan iskorak da uvatimo u ovaj korak, ja bih rekao, sa jednim kvalitetnim proizvođačem i da naš med zasluži ono mjesto koje zaslužuje ovoga trenutka u Europi. Iako je simboličnih 6 tona izvezenog hrvatskog meda na globalnom tržištu beznačajno, uvezenih 380 tona nažalost govori o tome da pritisnuti lošom financijskom situacijom potrošači češće biraju med kineske proizvodnje koja je nepoznata i često upitne kvalitete i pretpostavljaju ga nešto skupljim domaćem i neusporedivo kvalitetnijem proizvodu. Proizvođači i struka nadaju se kako će se upravo ovakvim ocjenjivanjem dobar glas o domaćem medu afirmirati među kupcima. Nogometaši osječkog prvoligaša plasirali su se u osminu finala Kupa Hrvatske nakon što su u šesnaestini finala na gostovanju u Dugoj Resi pobijedili županijskog ligaša Duga Resa 1929 rezultatom 3:1. Dvostruki strijelac za bijelo-plave bio je Antonio Perošević u 22. i 47. minuti, jedan je postigao Tomislav Šarić u 80. dok je počasni pogodak za domaćine postigao Grčić u 88. minuti. Susreti osmine finala na rasporedu su 28. listopada, a Osječani će ime suparnika saznati naknadno.
U nastavku Max TV Prve HNL, Osjećani već u petak 25. rujna gostuju kod vodećeg Dinama u Maksimiru. Sutra nas očekuje pretežno i posve oblačno vrijeme, mjestimice uz kišu, pljuskove i grmljavinu. Najmanje kiše očekuje se u Slavoniji, gdje će uz kišna razdoblja biti i kraćih sunčanih. U unutrašnjosti zemlje pukaće slabi umjeren sjeverac i sjeveroistočnjak, koji na zapadu može imati i jake udare. Kopnena će Hrvatska u jutarnjim satima imati između 8 i 14, a danju se očekuje od 13 do 20 celzijevih stupnjeva u većini kopnenih predjela, dok će istočna Slavonija mjestimice imati i koji stupanj više. I bilo je to sve u Dnevniku Osječke televizije. Lijep vam pozdrav i ostanite uz naš program.